Dobar dan, poštovani gledatelji. Gledate emisiju Nedjeljom u 2. Danas nam je gost Drago Pilsel, novinar. Čovjek ultra zanimljive biografije. Zašto koristim ovako teške riječi ultra? Izdao je nedavno autobiografsku knjigu i o toj knjizi, odnosno o njegovoj biografiji, o različitim mjenama u životu, razgovarat ćemo danas u prvom dijelu emisije. U drugom dijelu emisije gost Drago Pilsel osvrnut će se na aktualna politička zbivanja, osvrnut će se na aktualnu vlast Zorana Milanovića i činjenicu kako se bori s aferama. Govorit ćemo nešto i o pontifikatu pape Franje, o portalu Autograf koji vodi gospodin Pilsel. Dobar dan i dobrodošli. Hvala na pozivu i kako sam rekao nedavno jednom kolegi, dugo sam htio blagovati ovu Pashu s vama. Pasha je i muka, ali je i veselje. Dovela me do vas ova knjiga. Autobiografski roman koji se zove Argentinski roman. Tako je Miljenko Jergović, urednik knjige, htio da se knjiga zove. Napisati tu knjigu je bilo mučno, ali i radosno, jer se dogodilo oslobađanje. Ajmo, kažete uvodno da ste dugo htjeli blagovati na neki način ovu temu o kojoj ćemo ovdje razgovarati, da ima i mučnih dijela. Ajmo prvo muci malo krenuti. Ajde da vas malo, da tako kažem, provociram na početku. Odlasci, dolasci, svađe, prijetnje, prepirke, ljutnje. Vi ste konfliktna osoba. Kako je vama živjeti sa samim sobom? Kako sami sebe podnosite? Konfliktna osoba može biti pejorativan izraz, a može biti i izraz proročkog duha. Dakle, svi su proroci bili konfliktne osobe. Isus iz Nazareta bio i tekako konfliktna osoba. Dakle, naravno sa Isusom se ne mogu usporediti, ali kao krštena osoba, kao pogotovo što imam teološko obrazovanje, i svijest o dostojanstvu koje daje krštenje, ja sam prorok. Svi kršćani moraju biti proroci. Konfliktnost jest obaveza. Jel? Da. Kako biti u Hrvatskoj novinar, a ne ući konfliktu? Dakle, vi ste ovdje imali, recimo, gospođu Sisačko-moslovačku županicu. I ta emisija bila na rubu konflikta. Zašto? Jer ste vi osjetili, nanjušili da se tu valja jedna, kao prvo, dobra novinarska priča, a možda i velika korupcijska afera, je li tako? Dobro, ali vi ste puno češće, ja radim ovu emisiju svaki tjedan, ali... Ja pišem svaki dan. Ali vi ste puno češće u tom konfliktu. Mnogi koji su surađivali s vama, kažu da je jako teško surađivati s vama, pa su se prekidale te suradnje, pa su pucala prijateljstva. Niste mi odgovorili na pitanje, kako vi živite sami sa sobom? Jer ste vi sami sebi težak čovjek? Ne. Ne? Ne. Dakle, bio sam se jako težak 90-ih godina, kada sam imao neviđen košmar u glavi, jer, kao što kažem u knjizi, djedovi i roditelji i ta zajednica iz koje sam ja došao iz Argentine me opteretila prevelikim teretom. Nisam ja bio toliko jak da se nosim sa tim teretom, pogotovo jer sam došao zbunjen. Nisam bio pripremljen. 89. kad sam došao u Jugoslaviju, nisam bio pripremljen svemu onome što će me zateći ovdje, pogotovo ne ratu i ne gubitku horizonta. Ja sam trebao biti svećenik. Kako niste bili pripremljeni na rat? Vi ste odgajani faktički za rat. Vi ste se pripremali za oružanu borbu tamo u Argentini. Ali to je idealizam. Dakle, ali kad ti brat pogine, onda je to nešto drugo, jel da? Dakle, 90-ih godina je tu što šta se meni dogodilo da bih početkom 2000-te krenuo u jedan temeljiti posao koji preporučujem svima zaista. A to je jedna vrlo, vrlo duboka introspekcija i psihoanaliza koja je trajala 4,5 godine, gdje sam ja sebi posložio stvari, emocije, u prvom redu emocije. I naravno, da se neki konflikti i dalje događaju u puno manjoj mjeri,
Ja mislim da ste vi pretjerali tom ocjenom da sam ja apsolutno sa svima u konfliktu. Ne, nisam ni rekao da ste sa svima. Ne bi mogao funkcionirati. Nisam rekao da ste sa svima, ali nekako je generalna ocjena o vama kao tako. Život vam je pun nekih trauma. Da, ali to je predrasuda. Ja mislim da je to predrasuda. Pišete u knjizi da vam je život pun trauma. Vi ćete i danas za sebe reći da bolujete od PTSP-a. Ja vas ovdje ne želim da se razumijemo prikazati bolesnikom. Vi to sami za sebe u knjizi tvrdite. Ali ja imam dijagnozu. Dakle, 2004. mi je uspostavljena dijagnoza. Ja se od toga ne sramim. Ja sam imao užasne godine. PTSP-ovci to znaju. Što znači urlikati usred noći kad naprosto vidiš raskomadane ljudi u snu. Ja ću samo jedan događaj opisati i s time ću završiti jer ne bih htio ljudima pokvariti apetit. 96. godine, kad je Hrvatska televizija govorila Cijelo je lijepo, nakon Oluje, mi smo našli u Helsinškom odboru, ja sam tada bio terenski istraživač i član, mi smo našli najstariju žrtvu u selu Komić, to je blizu Udbine, gospođu Savu Lavrnjić, 92. godine. Veljača 96. godine. Znate kada je ona ubijena? Ona je ubijena 11. kolovoza 95. godine. Mi smo je našli u veljači 96. godine, nekoliko kilometara od Udbine. To govori o Hrvatskoj državi i o Hrvatskoj vlasti, o Jarnjaku, o Tuđmanu, o Šušku, o svim tim ljudima koji su govorili da imaju situaciju pod kontrolom. Dakle, kad mi nalazimo te leševe, to su kostori, razderani od vukova, pokojni protojerej, umirovljeni protojerej Srpske pravoslavne crkve u Zagrebu, Jovan Nikolić, i jedan novinar koji može to svjedočiti jer je bio s nama, to je Bojan Munjin, koji je tada isto bio naš suradnik. Došli smo u to selo. Pričekali smo da policija i istražni sudac obave posao koji su morali obaviti. Onda smo mi sahranili te ljude koje smo našli u tom selu. Godinama, želeći dočerati najdraže stvorenje koje sam ja imao vjerovatno u životu, pogotovo sad je supruga to najdraže stvorenje, ali tada najdraže stvorenje u mom životu je bila moja baka po majci, koja kad sam ja bio dijete me milovala, satima igrala se mojom kosom, smirivala me, voljela me. Ja nisam mogao dočerati lice te bake. Ja sam pred sobom imao kostur Save Lavrnjić. I budio sam se u znoju. Imao sam puno problema. Dakle, psihoanaliza je vrlo važna stvar. Ja zahvaljujem od srca Zdenki Pantić, koja me vodila svih tih godina. Tako da su i te godine u ovoj knjizi i bez Zdenke Pantić, bez te psihoanalize, pa i bez bivše supruge koja me i dovela do te psihoanalize, ove knjige ne bi bilo, ove ispovijesti ne bi bilo, ovo razgoličenje ne bi bilo i moje oslobađanje se ne bi dogodilo. Najavljivali smo ovu emisiju s jednom rečenicom da ste 30 godina svoga života, prvih 30 godina svoga života, mrzili Srbe. Ne samo Srbe. Ne samo Srbe. Koga još? Židove. Židove, Jugoslovene. Komuniste. I onda se dogodilo da su vam Srbi agresori u ratu ubili brata i onda vi nakon par godina razgovarate s čovjekom za kojeg pretpostavljate da je pucao na vašeg brata i kod vas se događa obrat, vi više ne mrzite Srbe. Možda taj jedan detalj iz vaše biografije ponajbolje govori o vama. Kako vi sebi njega objašnjavate? Dakle, većina bi, da, u toj situaciji svoju mržnju zacementirala za cijeli život. Da, ja sam, kad se dogodilo to da je brat nestao, da je nastradao, on se vodi službeno kao hrvatski nestali branitelj, iako prema svemu sudeći, doduše, kriminalistička policija u Dubrovniku ne misli tako, odnosno oni su i dalje na tragu jedne njihove teorije da je možda te večeri netko preživio iz mora izvučen na jugoslavenski brod koji je pucao na brata i na njegove suborce i da je možda neko, možda i
zarobljen ili preminuo na brodu. Dakle, vodi se i dalje kriminalistička istraga. Ja sam nedavno ispitan od strane Dubrovačke kriminalističke policije kao osoba koja je u tom trenutku prva među prvima došla na teren. Razgovarao sam sa jedinim preživjelim iz te akcije i tako dalje. Uglavnom, kad se to dogodilo, naravno da je to šok, ali ja sam bio spreman. Te 1991. godine, to kažem u knjizi, sam otišao u ljeto 1991. znajući da je moj brat u ratu. Otišao sam na duhovne vježbe u mjesto Asis. Vi ste tada bogoslov? Da, Riječke nadbiskupije. Riječko-senjske nadbiskupije. I otišao sam na duhovne vježbe u mjesto Asis, baš u samostan gdje je Sveti Franjo pisao pravilo života. Ja sam početkom 1991. godine napustio Franjevačku zajednicu i prešao u Riječku bogosloviju. I rekao sam si tada, ako se nešto dogodi mome bratu, ja napuštam svećenički poziv i odlazim u rat. Prvo. Drugo, tih šest... To ste i napravili, imate da. 111 dana borbenog sektora, to nije važno. Ako se to i dogodi, ja neću baciti kroz prozor ovih šest godina duhovnog, intenzivnog života, samostana i bogoslovije. Neću, nisam tada znao da će moj profesor Bergoglio postati papa, recimo. Jel da? Ali neću ono što sam čuo od Isusovaca ili od Franjevaca u Argentini, što mi je potpuno promijenilo obzorje i tako dalje, neću to zgaziti. I onaj mirotvorac koji je tada meni živio neće biti potpuno uništen. Tako da nije bilo tako teško. Bilo je izazovno, a nije bilo tako teško pristupiti činjenici da si vojnik u ratu sa željom ili sa sviješću da s one strane možda postoji majka koja je također izgubila sina jer je moj brat pucao. I to sam mami pokušao objasniti. Moja mama je imala puno, puno teži put nego što sam ga ja imao, naravno, jer je majka izgubila sina. Ali majka je optužila sve Srbe za nestanak sina. Ja to nisam napravio. Dakle, mami sam govorio, mama imaš obavezu jer si kršanka, a osim toga i živiš nekakav svoj franjevački svjetonazor, mama voli, fratri i to. Ne možeš dopustiti da te mržnja, koja prati čitavu našu obitelj. O tome pričat ćemo. Dakle, i onda dolazi ta 96. kada imam prilike razgovarati sa članom posade broda, patrolni čamac 178, možda me taj čovjek i gleda, koji je otvorio vatru na moga brata i na njegove suborce. I ja sam mu rekao, htio sam ti vidjeti lice. Bilo mi je važno da ti vidim lice. Rođeni ste 62. u Buenos Airesu. Dobro se živjelo, pišete u knjizi tih godina, vaš otac je bio relativno uspješan. Jedan mali detalj iz te biografije vrlo je slikovit i opisuje kako su Hrvati živjeli tamo, kako su se dijelili, pa dajte pokušajte opisati ukratko samo koje su to podjele među Hrvatima bile, pa ćemo onda malo na ove detalje iz vaše biografije koji su vrlo zanimljivi. Dakle, slojevita je to priča i o Hrvatima u Argentini nije jednostavno govoriti i ne smije se govoriti generalizirajući. Međutim, mi smo pripadali toj proustaškoj ili neustaškoj emigraciji koja se motala oko Pavelića. Pavelić je osnovao u Argentini Hrvatski oslobodilački pokret. Kad su Pavelića ranili i kad je Pavelić izvučen iz Argentine i odveden u Španjolsku, umro je u Madridu, to svi znaju, postavilo se pitanje ko će voditi HOP, Hrvatski oslobodilački pokret. Pavelić je iza sebe ostavio gospodina koji je bio župan slavonski, odnosno osječki, zvao se Stjepan Hefer. Međutim, većina ljudi iz nekog razloga nisu htjeli tog Hefera, nego su htjeli Vrančića. Vrančić je bio djelatnik ministarstva vanjskih poslova NDH. I jedan od onih koji su pregovarali na Blajburgu zajedno sa Crljenom i sa Herenčićem. Svi su oni bili susjedi. Znam ih dobro. Uglavnom, podijelili su se Hrvati među Vrančićevcima i Heferovcima. Dokle je išla ta podjela? Dokle da ja kao Heferovac, dakle, moji su Heferovci, ja kao Heferovac ne mogu prići curi koja mi se sviđa, a koja je u grupi Vrančićevaca.
I tako to ide. I onda se dogodilo da jedan veliki naš fratar, Fralino Pedišić, dobio na lutriju, zato ja igram loto, dobio na lutriju i kupili su fratri parcelu i napravili konačno vjerski centar gdje će se omladina skupljati, a da ne bude uvjetovano to druženje čiji si. Činjenicom da li si za Heferovce ili za Vrančice. Naravno, to su sada danas sitnice koje je povijest pomela. Nažalost, ti ljudi neki još uvijek žive u tim stvarima. Moji bivši prijatelji, poput recimo Tomislava Frkovića, kojeg ja neizmjerno žalim, on je inače unuk ministra NDH Ivice Frkovića, koji je bio ministar šumarstva u vladi NDH. Bili smo prst i nokat. On mi je dao, ja nisam imao previjene pare, Tomislav mi je posudio $100 da iz Argentine odem u Brazil. 85. Tam je godina u Brazilu promijenila život stuboko. Čekajte, ne mogu se sad sjetiti da vidite curu ili da se družite s Indijancima? Nije mi sad Ne, bila je to ljubav iz 79. koja se 85. nastavila i tako. Ali uglavnom htio sam odlučiti što ću ja to biti, jer sam sve više i više osjećao taj svećenički poziv. Prije nego što krenete... Tomislav Frković. Da. Tomislav Frković na proslavama 10. travnja NDH drži govore Anti Paveliću. Tomislav Frković je bio u Hrvatskoj. Sveučilišno obrazovan čovjek, pametan čovjek. Bio u Hrvatskoj. Zna šta je to Republika Hrvatska. Ima internet, može pročitati Ustav Republike Hrvatske. Međutim, on i dalje živi život svojih djedova i očeva. Ne živite ga i vi na neki način? Kako to? Opterećeni ste tim Antom Pavelićem. Ne. Ali vam je to, da tako kažem, namrijeto. Nikako se ne možete tog Ante Pavelića otrgnuti. Vidim i u ovoj knjizi, da se razumijemo, ja to samo konstatiram. Ne, nisam niko koji bi osuđivao, nek drugi prosuđuju. Ali taj Ante Pavelić obilježio vaš život. Ne čini li vam se? I odnos prema njemu? Pa naravno da je. Ako sam ja... Sad imam 51 godinu, je li tako? Ako sam ja negdje u 35. shvatio da sam živio u zabludi, s tim Antom Pavelićem veže se jedna epizoda vaše bake na Blajburgu, odnosno tamo negdje u blizini. Pa da, Pavelić 6. jelda kreće iz Zagreba, vrlo hrabar čovjek. 6. bježi iz Zagreba. Ustaše lažu da će ih primiti saveznici. O tome sve u knjizi. Preko radija se narod gura u egzodus, on se izdvaja iz kolone i njegova je zamisao da se, kad su shvatili da su Njemci kapitulirali, događa se taj zadnji sastanak takozvanog glavnog stana, gdje su povišeni tonovi, gdje se stvar raspada i Pavelić sa svojom ekipom zaključuje da mu je najbolje se predati Amerikancima, kojeg on naziva saveznicima. Pazite, taj čovjek ništa ne razumije. On naziva Amerikance saveznicima. I u znakovitom mjestu Judenburg on ima namjeru se predati Amerikancima. Dolazeći u Judenburg, Amerikanci izlaze iz mjesta i dolaze sovjetske trupe. I Pavelić iz šume shvaća da je u klopki. I zna šta će mu se dogoditi, jer stižu vijesti, ako ga Rusi uhvate, prepoznaju i predaju partizanima. Ulazi u jedno dvorište. U tom dvorištu se nalazi moja baka i moja teta. Starija sestra pokojna umrla prije par mjeseci od moga tate. Baka prepozna Pavelića, jer je Pavelić odlikovao moga djeda u Sarajevu, 42. Jakova. Zato što je Jakov bio građevinar i radio je za njemačku vojsku. Neka mi to oproste Sarajlje. Ali gradio one bunkere po Romaniji i oko Sarajeva iz kojeg će Karadžić i Mladić pucati po Sarajevu. Uglavnom, Pavelić je odlikovao 42. djeda. Krajem 42. oni odlaze. Baka ga prepoznaje, šta se događa? Sklanja ga. Spašava mu život.
i omogućuju mu izlazak iz Judenburga i onda Pavelić nastavlja put i dolazi konačno do Salzburga, pa posle Amerikanci mu pomažu. Kasnije Pavelić odlazi u Argentinu, tamo i u Argentini, se ponovno sa vašim djedom povezuje. Vaš otac postaje tjelohranitelj. Slučajni tjelohranitelj, dakle, Ante Pavelića. Ante Pavelića. Tata, naravno, u kući vidi Pavelića, jer je Pavelić dolazio Pilselovima. Pavelić osjećao veliku, očito veliku zahvalnost Jakovu i Rozi Pilsel. I šta je mogao moj otac, mlad dečko, puno toga nije razumio. Njemu se doduše mijenja politička kulturna paradigma, jer on je bio Njemac. On postaje Hrvat u Argentini, među Ustašama. Upoznavši da kako moju majku, koja je Zagrepčanka, kći Ustaše, koja je također bježao za Argentinu. Doduše, majka je do 55. živjela u Zagrebu i ona će biti iščupana iz Jugoslavije. Kad su saznali baka i ona da je djed živ u Argentini prošle 10 godina od rata, sastaju se oni i zamislite, moja mama koja dolazi kao 15-godišnjakinja iz Jugoslavije, njen prvi društveni događaj u Buenos Airesu, 10. travanj, sluša Pavelića. Možete zamisliti ovaj košto u glavi moja. Sluša Pavelića, udaje se za vašeg oca koji je tjelohranitelj Paveliću i kao onda, ja se čudim što je vaš život u mnogome obilježen. Vi me pitate kako je to Pavelić obilježio moj život. Ma ne, ja vas pitam kako to da ste i danas toliko opterećeni Pavelićem. Nisam opterećen, nego imam potrebu. Ako hrvatski nogometni reprezentativac na stadionu Maksimir urliče za dom i više desetaka ljudi odgovara spremni. A to nije samo dišpet prema vladi gospodina Milanovića. Dakle, niz stvari trebalo bi kazati da se objasni taj fenomen. Dakle, očito je Pavelić ili Draža Mihajlović za Srbe velika tema. Mi još uvijek nemamo dobru biografiju niti Draže Mihajlovića, niti Ante Pavelića. Mi nemamo dobru biografiju. Mi nemamo pravo ni biografiju ni Tita. Dovršite rečenicu. Ajmo na vašu biografiju onda. Hoću reći, dakle, nisam ja opterećen Pavelićem. Ja spavam danas ispod raspela, ali do svoje 17. godine sam spavao ispod Pavelićeve slike. Spavali ste ispod Pavelićeve slike. Bacali ste dimne bombe na projekciji Kusturičinog filma Sjećaš li se Doli Bell, da biste tako prosvjedovali protiv Jugoslavije. Tamo je i jugoslavenski ambasador, ako se ne varam. Hvataju vas, provodite dva dana u pritvoru. Onda pišete ogromne grafite protiv 50-metarske protiv Jugoslavije, Jugoslavija tamnica naroda. Zatim ti godina vježbate rukovanja oružjem. Ne biste li došli u Hrvatsku i borili se i oružano za neovisnu Hrvatsku. Onda, ja ovo sve prepričavam, jer vi nećete stići. Sudjelujete kao logističar u Falklandskom ratu. Pozadinac. Tada ste i gorljivi argentinski nacionalist, osim što ste hrvatski. I tamo negdje sredinom 80-ih u vašoj glavi dolazi do izvjesne pomutnje. Tako pišete. Hoćete biti koristan za Hrvatsku stvar. Ujedno vas smeta diktatura. Negdje tu se javlja i vaša želja da vi tada i odlazite na sastanke Opusa Dei, družite se s argentinskim fašistima, ali tu se negdje javlja ideja da odete u Franjevce. Kako? Zašto? Ja sam odrastao uz Franjevce, ali ne prepoznavši kod njih duh Franjevaštva. To mi se događa tek te 85. u Brazilu. Te godine trebali bismo jednu emisiju da govorimo o papi Franji, zašto Franjo, šta je to teologija oslobođenja. Spomenut ćemo ga u drugom dijelu emisije. Da. Uglavnom, 85. kad ja živim u Brazilu, u Sao Paulo, radim kao analitičar, između ostalog, za argentinski konzulat. Te godine je 30 svećenika ubijeno u Brazilu. To me strašno pogodilo. Prepoznao sam crkvu za siromašnje, ono što papa Franjo traži. To sam ja tada vidio na dijelu. Imao sam sreće slušati predavanja dva vrlo važna čovjeka za teologiju oslobođenja. To su braća Leonardo i Clodovis Boff, koji su stupovi teologije oslobođenja, kao što je John Sobrino, Gustavo Gutierrez ili drugi. I tad, proučavajući život svetoga Franje, donosim odluku da hoću ja to biti. Svećenik, sutradan, ali okrenut siromašnima. A kad sam se vratio i pristupio Franjevcima, to sam napravio preko Hrvata.
kao njihov kandidat. I onda sam 2 godine živio u jednom samostanu gdje mi je poglavar bio jedan Hrvat koji je poslije postao papin ispovjednik, fra Berislav Ostojić. I pošto fratri tada nisu imali vlastiti fakultet, onda su nas slali na školovanje kod Isusovaca. Početkom 86. dekan, odnosno rektor tog fakulteta, je još uvijek Jorge Bergoglio, koji će poslije papa. Jel da? I on je predavao i književnost, tako da smo nešto slušali o Borgesu. On je jako dobro poznavao Borgesa i osobno se družio sa Borgesom. I tih 86. i 87. ja otkrivam ono što mi je sinulo 82. odnosno nakon 82. tim porazom pred Englezima, Argentina dolazi k sebi, ruši se diktatura, dolazi demokracija 83. i ja studiram novinarstvo 83., 4., 5. i tako dalje. I onda otkrivam taj argentinski svijet, latinoamerički identitet. A stvari mi Isusovci do kraja pojašnjavaju 86. i 87. kad učim argentinsku političku misao, književnost i tako dalje. I tad shvaćam da je to moj poziv. Dakle, okrenuti se Indijancima, okrenuti se siromašnima, narkomanima, prostitutkama i ići tim putem. Kako inicijalno se odlučujete za svećenički poziv, unatoč činjenici da ste imali jednu jedno negativno iskustvo i možete ovdje prepričati i kako kao ministrant, ako se ne varam, ili kao dječak? Dječak od 12 godina u jednoj salezijanskoj školi. Jedan svećenik je imao tu sklonost. Ja ne znam da li on bio pedofil, ali pipao nas je za vrijeme ispovjedi. To je u knjizi. Vi se dolazite ispovjediti oko čega i što on radi? Redovne stvari koje dijete od 12 godina ispovijeda. A on neću to sada ispričati, neka ljudi to pročitaju jer je to, mislim da je to dobro napisano. Da držimo malo napetost oko knjige. Ja sam se uplašio. I znate šta, tate otišao kad sam imao 10 godina. Na jedan dramatičan način iz mog života. I onda kada dijete ostane bez oca, a djetinstvo mi je bilo savršeno. U Patagoniji, pinguini, ribolov, puška, skupljao sam strelice indijanske i tako dalje. Uglavnom, tata odlazi i djetetu od 10 godina, to nije jasno, meni to nije bilo jasno. I onda sam si ovu konstrukciju sam si stvorio. Ako je tata otišao, a on je bio tako dobar, možda ja nisam dovoljno dobar. I dijete tada ulazi u jedan kompleks koji se s godinama razvije u kompleks manje vrijednosti. Figura oca i figura Boga oca se narušava. I sad taj svećenik koji bi trebao biti na neki način otac, tješitelj, on te ispovijeda, on te tješi, on je posrednik, on te pipa u ispovjedaonici. To je traumatična stvar. Međutim, imao sam prilike tijekom odrastanja do te svoje 24. godine kad sam pristupio Franjevcima, o tome puno razgovarati. Spoznati da nisu Franjevci generalno pedofili. Ne, nije bio Franjevac, Salezijanac. A nije, Salezijanac je bio. Ovo vaše, samo sitna digresija o ocu. Ja tu uopće temu nisam ni htio otvarati, ona je vrlo zanimljiva. Ovo što govorite o psihologiji dječju, to je česta situacija da djeca sebe optužuju u slučaju rastave roditelja, pogotovo ako im stvar nije objašnjena na pravi način. Međutim, vi sami kažete da je ta vaša neka pustolovna crta u karakteru i to vaše dokazivanje, neprestana potreba za dokazivanje, uvjetovana činjenicom da vas je tata ostavio kao malog i otišao dok ste vi imali 10 godina. To sam shvatio tek za vrijeme psihoanalize o kojoj sam govorio na početku emisije. Upoznali ste oca kasnije 37 godina nakon... Ne, 27. 27 godina nakon toga, od 97. godine, bivša supruga i ja smo otišli u Paragvaj, gdje tata živi. I onda otkrivam da tata nije kurvin sin, da nije monstrum, da nije ubojica, da nije normalan čovjek koji mi priča svoju priču. I onda smo nastavili se družiti telefonom. On nema Skype jer živi u Prašumi.
i taj telefon je problematična stvar. Uglavnom, sa sadašnjom suprugom sam početkom 2009. bio kod njega na jednom vrlo važnom putu i snimao sam ga 16 sati snimanja i razgovora kad je on meni pripovideo sve, pa i to da moj otac bio gestapovac, dakle da je moj djed Jakov bio gestapovac. I tata nije više ni on ono što je bio 50. godina kad se motao oko Pavelića. Kako on gleda danas na situaciju? Kako gleda na mene? Da. Kako gleda na mene? Dakle, I na cijeli taj svoj svjetonazor koji je svjedočio dobar dio svog života. Tata ima dvostruki identitet. S jedne strane, to se i meni dogodilo. Dakle, ja sam s vama sada tu Hrvat, je li tako? Dobro, više ste Drago Pilsel. Ne, ali recimo... Ako je to određuje vas, to vi znate kao identitet. Da, ali šta znam, večeras ću razgovarati s nekim prijateljem Skype-om u Argentini i ja ću biti u drugom filmu. Uh-huh. Govorit ću drugim jezikom, sa drugim subkulturnim... Nema veze. Uglavnom, tata je Paragvajac od 72. u Paragvaju. Nema državljanstvo, ničije. Ma kakvi? Apatrid, potpuni. Sad pokušavam preko Freda Matića, ne javlja mi se, pokušao sam par puta, jer tata ima pravo na hrvatsko državljanstvo, da mu ga daju, da ga dovedemo prije smrti u Hrvatsku, da vidi Hrvatsku, konačno da vidi Hrvatsku. Koliko ima godina? Tata ima, dakle, 36. godište, tako da ima 70, koliko? 8, je li tako? 7, 8. Uglavnom, tata se dobro drži i, kažem, Paragvajac je u smislu da ga zanima sirotinja, da je gradio bolnice, ambulante, škole, da je podržavao smijenjenog socijalističkog predsjednika biskupa bivšega Fernanda Luga. Ali, s druge strane, pošto je u Paragvaju opet sebi vratio germanski identitet, napustio malo hrvatski pa je vratio germanski, dok se nije dogodila tragedija s mojim bratom, onda se pomalo opet vraća svom nekakvom hrvatskom podijelju. On ima podijeljeni s jedne strane paragvajski, a s druge strane njemačko-hrvatski identitet. Ono što mi je zanimljivo za vašeg oca... Ono što tata ne odobrava, to bih htio kazati. Kad sam ja tati govorio da se u Hrvatskoj skandira ubi Srbina ili tko ne skače taj je pravoslavac ili za dom spremni tako, on to nije mogao vjerovati. I njemu se to ne dopada. Pitate oca u jednom razgovoru. Ja imam pokušati zaključiti, ne zato što bih ja to htio, nego nemamo vremena. Ovaj dio razgovora o vašoj biografiji. Pitate oca u jednom razgovoru koliko sreće mu je dovoljno u životu. Da. Ne znam što vam je on odgovorio. Udica i rijeka. Vama je to premalo. U sadašnjoj fazi života vidim da je vama to premalo. Koliko je vama dovoljno? Sad trenutno... Liječi sa suprugom u krevet, zahvaliti Bogu na dan, znati da nisam nekome lagao, da nisam krao, što mnogi u Hrvatskoj, nažalost, ne mogu reći. Da se trudim biti brat, da pokušao sam koliko je to moguće očistiti srce od mržnje, to bi trebalo biti dovoljno. Ovo je dio života kada ste se vratili u Hrvatsku, ako ljude zanima i kako to izgledalo, neka pročitaju u knjizi. Rekao sam da ćemo ovdje razgovarati o aktualnim stvarima, ali prije toga još jedna sitna digresija. Vi završavate ovu knjigu, kažete da nekako ona koincidira s činjenicom da stojite u Beogradu na Titovu grobu. Da. Što je sve u vašoj glavi onda? Dakle, i sad sve ove priče o Heferovcima i ne znam ovim drugima, Anti Paveliću, dimne bombe, ovo ono, i vi završavate knjigu, stojite na Titovom grobu. Što je zaključak? Ima li zaključak? Naravno. Stojim na Titovom grobu, to je metafora, to je slika. Da. Jer ja sam angažiran u savjetu, odnosno savezu antifašista. Naravno, to će biti mnogima trn u oko, ali ja ću to kazati. Ja naprosto poštujem Ustav Republike Hrvatske. Republika Hrvatska postoji zahvaljujući antifašističkoj borbi i pobjedi u Drugom svjetskom ratu. Ja vjerujem da smo mi, branitelji iz 1991. godine, se digli protiv jednog fašizma, Miloševićeva.
i da je fašizam i dalje prijetnja u svijetu i ja sam antifašist. A Tita naravno ne idealiziram, kao što i Tuđman rekao, Tito ima svoje dobre strane, a odgovoran je i za zločine koji su se dogodili nakon Drugog svjetskog rata za progone. Nije Vlado Gotovac sam otišao u zatvor. Slučajno je tamo gdje. Dakle, htio bih zaista da ljudi uzmu ovu knjigu, jer je to dug. To je dug, kao što ja imam dug prema roditeljima, prema pokojnom bratu, prema prijateljima, prema Hrvatskoj, prema mnogim ljudima zbog kojih sam ja odlučio ostati u Hrvatskoj. Ja mislim da svi ljudi imaju, ako imaju rane u sebi, ako imaju nejasan identitet, ako imaju strahove, ako imaju nekakav oblik mržnje u sebi, ja mislim da će im ova knjiga pomoći da pronađu istinu. A istina jest da nismo... Dosta preuzetno ste to sad. Ne. Vi stvarno vjerujete da vaša knjiga može ljude dovesti do istine? Pa može biti zanimljiva kao štivo. Ne. Istina jest da su promjene moguće i potrebne. Istina jest da ako su nas učili krivo, imamo pravo i obavezu spoznati ono što je pravo. I vi o svojoj knjizi imate pravo misliti što god hoćete, ali promjene. Da. Ajmo na aktualni trenutak. Pretpostavljam da ćete aludirati na promjene. Ocijenite mi aktualnu vlast. Aktualna vlast je u problemima. Što kažete, je li za vas Zoran Milanović razočarenje? Pa ja sam sa Zoranom Milanovićem imao jedan vrlo važan razgovor nakon što smo pobjedili. Ja sam bio u predsjedničkoj kampanji Ive Josipovića. Tad sam bio još uvijek član savjeta SDP-a za civilno društvo i ljudska prava. I otišao sam kod Zorana Milanovića na jedan razgovor da vidimo šta će biti sa tim savjetom, pošto predsjednik Republike ne može i dalje biti u stranci. On mi je držao monolog od pola sata. On je meni objašnjavao Argentinu i Južnu Ameriku. Ja ga gledam i pitam se, ovaj čovjek želi biti premijer. Majko mila. Majko mila. Dobro, možda se kao htio pokazati da i on nešto zna. Ma dobro, ali to kažeš u dvije minute, a ne držiš monolog od pola sata. Je li on za vas razočaranje? Tada, iz ovog razgovora sam shvatio da jest. Međutim, evo, mi imamo dvije godine, stvar se više manje ne pomiče s mrtve točke. Da, ja mislim da osobno Milanović, on je više nije razočaran, on je smiješan čovjek. Ono što je razočaravajuće jest nesposobnost relativno pametnih ljudi u vladi, kakvih ima. Za mene je Rajko Ostojić, bez obzira što je on moj liječnik i smatram ga prijateljem, ali Rajko Ostojić je vrlo pametan čovjek. To što mu ne ide kao ministar, to je druga priča. Ali bilo je čestitih ljudi koji su se pobunili. Mirela Holi, Komadina. Dakle, još uvijek u toj vladi postoji jedno jezgro pametnih ljudi koji shvaćaju da je to ne Airbus u magli, kako kaže Milanović, nego to je avion koji naprosto, kako kaže neki dan Klauški, otkazali su turbine, krila se odlome. Oni naprosto, to će se razbiti, tresnuće. Sjećate li se što smo radili? Vi ste mi bili gost prije 4 godine ovdje u emisiji. Da, niste mi platili honorar za tu glumu. Da, pa evo ja se ispričavam. Računao sam sa vašim velikim srcem kršćanskim. Dobro. Bili ste prije 4 godine gost i sad oni koji se ne sjećaju... Tada je premijerka bila Jadranka Kosor i uporno nije htjela... U međuvremenu smo postali dobri prijatelji. Evo. I uporno nije nikako dolazila u ovu emisiju, odbijala je pozive i ja sam vas iskoristio kao zamjenskog glumca. Joker zovi da mi odglumite Jadranku Kosor. I sad tu je bilo dosta povika na tu cijelu situaciju. Prijetili su nam tužbom, je li tako? Tužba je prijetila, javio se i Milanović, nazvao je telefonom i rekao je da je to, da se njemu čini da je to na rubu. Vesna Pusić je rekla da se nikako ne sviđa itd. No, nevažno. Slična situacija danas. Zoran Milanović, koji je prije nego što je postao premijer, 4 puta gostovao u ovoj emisiji, sada ne želi gostovati. Pa,
ja neću ponoviti grešku koju smo napravili prošli put. Izvukli smo neke pouke. Nikada više se nećemo s premijerom šaliti na taj način. Osim još danas, evo. Mogu vas zamoliti da mi nakratko budete premijer Milanović i da mi odgovorite kad već on ne želi doći. Tražim nešto slično kao i prošli put. Tražim nešto slično, nećemo zadaviti gledatelje, tražim kratka će biti pitanja. Pa kad već nemam premijera, da imam glumca koji može glumiti premijera. Pa jel se slažete? Ja nemam tu sposobnost glumačku, aha, ali dobro. Pa ajmo pokušati, neka drugi ocjenjuju onda kako to izgleda. Dakle ovako, možete li vi nama, a sada kad ste uživljeni, ili pokušajte se uživjeti u ulogu premijera, iskreno odgovoriti o čemu se radi u ove dvije godine, da se mi nismo makli s mrtve točke, gospodine premijeru, i da stvari se ne razvijaju onako kako ste najavili da će se razvijati? Gospodine Stankoviću, nije točno. Nije točno. Vi govorite netočne stvari. Mi radimo reda. Mm-hmm. Mi pospremamo nered, 20-godišnji nered, i puno veći i pametniji igrači od mene bi se teško nosili s mojom ulogom. Osim toga, ja nisam kockar. Mm-hmm. Ja nisam kockar. Šta da vam kažem? Biće bolje. Pa dobro, to najavljujete. To je loša vijest za pesimiste, ali biće bolje. To najavljujete već dvije godine da će biti bolje. Vi u prvoj godini mandata, čim ste došli, odmah ste najavljivali da će biti bolje. To bolje se nikako ne događa. Ne da nije bolje, nego je gore. To vi kažete. Međutim, mi u vladi imamo, doduše ja nisam osoba koja svaki dan gleda statistike, ja sam premijer, ali mi imamo pokazatelje da naši partneri u Europskoj uniji tvrde kako to što smo mi napravili, to pospremanje, je vrlo ozbiljan posao. Kažete da niste kockar, kockali ste se sa sudbinom Hrvatske oko izručenja Josipa Perkovića. O čemu to svjedoči? Ne, ne, ne. Ne da niste, vi jeste kockar. Ma, politički. Načelno, hrvatska vlada se ne kocka. Ja sam svojedobno igrao priškulu, ali nikad nisam bio na poker aparatima. Uh-huh. Dakle, ova vlada se ne kocka i u tom trenutku, čujte, socijalisti su govorili nešto, Pučani nešto drugo. Mi smo shvatili da je istina na kliznom terenu. Nismo se htjeli kockati. I znate koja je najpoznatija latinska poslovica? Nemojte s latinski podijeliti. Ne. Ja sam dva iz latinskog. Pa zato, upravo zato da vas malo poučimo. A, dobro, znate koja je najpoznatija latinska poslovica u Nagorno Karabahu? Ne znam. Noli tangere circulos meos. Što bi naši stari rekli, ne talasaj. Dakle, u tom trenutku bilo je jako puno pritisaka. Mi smo mislili, pošto nismo kockari, mi smo mislili da moramo štititi interese Republike Hrvatske. Ispalo je kako ispalo. Ja mislim da ne može nas se optužiti da smo iznevjerili interese Republike Hrvatske. Dobro, hvala lijepo na poduci iz latinskog. Imaginacije je ovdje kraj. Možete se, ako na portalu autograf neće ići dobro, kandidirati za neku od funkcija u hrvatskom teatru, ako je neko gledao ovo što ste izveli, ako im se sviđa. Drago Pilsel je ovdje. Šta kažete, gospodine Pilsel, kako se ova vlast nosi s aferama? Nešto ste uvodno spomenuli ovdje afere. Imamo sad u zadnje vrijeme dvije afere. Imamo aferu Šegon, imamo aferu Lovrić-Merzel. Šegon je smijenjen, premijer čeka da se DORH očituje o aferi Merzel. Prestrašno je bilo ovaj četvrtak. O tome pišemo na autografu danas, u osvrtu dana. Prestrašno. Sramota, kukavičluk, da oni u četvrtak na sjednici predsjedništva bježe kroz stražnja vrata. Dragovan izađe, pitaju ga novinari, HINA je prenijela. Kako je bilo? Kaže, super, super je bilo. Sve pod kontrolom. Kakav kontrol, kakav kontrol. Bježite ko zadnje kukavice na stražnja vrata, nemate petlje izaći pred novinarima.
Dobro, ali ako se ne varam, na sjednici predsjedništva SDP-a kad je bila u jeku afera Perković, odnosno zamjeranje Europskoj komisiji oko suradnje, oko izručenja Perkovića, predsjedništvo SDP-a također nije ocijenilo da bi o tome baš trebalo razgovarati. Tako da, mislim, oni imaju važnije teme. Da. Dakle, događa se ono što je kolega Boris Pavelić u Novom listu, mislim da je u petak, napisao, a to je taj glib u kojem se Hrvatska nalazi od HDZ-a 90. na ovamo, a to je da se krivična i politička odgovornost brkaju. Dakle, postoji politička odgovornost. Jutarnji list je provalio priču da je ministar Jakovina, po svemu sudeći, taj koji je vaša prošlo tjedna gošća, gospođa Jovev, kazala prije godinu dana prije lokalnih izbora, znate, tamo se lažiraju računi, uhljebljavaju se savjetnice, tralalala, sve što su ljudi čuli. I on, navodno, njoj kaže, znamo mi i više od toga. Halo, znamo mi i više od toga. To kaže čovjek koji je bio u Vukovima, koji je bio policajac, 91. na 3. Jakovina je bio policajac. Dakle, neka gospodin Jakovina, koji nije htio ni potvrditi, ni demantirati. Zašto ne demantira? Ako on nije taj, zašto ne demantira? Gospodine Jakovina, jeste li vi taj koji godinu dana imate informaciju o puno žešćim stvarima koje se događaju u Sisačkoj županiji i šutite? Kome vi držite, čuvate leđa? Kome vi čuvate leđa? Vi me pitate o mišljenju o hrvatskoj vladi. Građani kažu dva. Mislite li da će biti Zoran Milanović smijenjen na sljedećim izborima? I što onda Hrvatsku čeka? Dakle, ovaj savez desnih stranaka i Tomislav Karamarko kao... Ne, ja mislim da će se... Da, naravno, Milanović kad tresne, on će jako loše završiti. Njega će stranka samljeti. Postoji veliko neraspoloženje o kojoj svjedoči gospođa Mirela Holi i neki drugi ljudi. Aleksandra Kolarić i svi oni koji su postali žrtve Milanovićeva karaktera. On će jako loše proći u stranci. I nakon toga će nastupiti za SDP jedno ružno razdoblje. Nestaće neko vrijeme kao stranka. Pašće na ispod 10%. Dobro, mislim, ovdje je zbilja prorok. Ne, nego bavim se analizom. Ono što... Dobro, ko će po vama nadopuniti onda to? Pa stvara se sada u centru grupacija. Vidjet ćemo kako će se Milan Bandić organizirati. On ima potencijala, okuplja oko sebe neke ljude. Dobro, ali ne možemo vjerovati da će Milan Bandić popuniti mjesto koje socijaldemokratski birači danas ispunjavaju. Ja mislim da je Milan Bandić iskreni socijaldemokrat od ovoga gospodina koji sebe naziva reformiranim kalvinistom, skeptikom, liberalom i tako dalje. Neka ljudi pročitaju moj intervju sa profesorom Zupom ili sa Antunom Vujićem, nedavno na Autografu. Naprosto, socijaldemokraciju u Hrvatskoj danas nema. Dobro, ali kad kažete da je Milan Bandić iskreni socijaldemokrat, vi svjesno zanemarujete sve one afere koje se vuku iza njega, koje nisu dobile sudski epilog, međutim koje bi isto nešto mogle govoriti o njegovoj vjerodostojnosti i autentičnosti kao političara. Čujte, vi stvarno mislite da je... Ajmo sad ovako biti izravni. Ne. Vi stvarno mislite da je Milan Bandić pošteniji od Zorana Milanovića? Mislim da je iskreni. Mislim da je iskreni. Otvoreni. Da li je pošten, ja to ne znam. Pokušat ću upoznat gospodina Bandića osobno. Znam, ali ne morate ga osobno upoznat da biste reagirali na sve ovo što se vuče iza njega. Čujte, zašto se afere SDP-a tako teško odmotavaju? Ste vi zaboravili da je u Americi bila presuda gdje su predstavnici Mercedes-Benza priznali da su platili mito u Hrvatskoj dužnosnicima za vrijeme Račanove vlasti da se kupe baš ti kamioni? Gdje je završila ta afera?
Mislite da neko to stopira? Mislite da državni odvjetnik to stopira? Kako ne? Dakle, gospođa Lovrić-Mercelj izlazi, naravno da postoji presumpcija nevinosti, o tome je pisala kolegica Nela Vlašić, naša kolumnistkinja. I niko ne aludira na nikakvu hajku, na nikoga, da se razumijemo. Da. Neke institucije. Ali čekajte, ne. Ako vas najbliža suradnica optužuje, prizna na sebe, jer je gospođa Jovjev u problemima isto, je, tako? Ona je priznala kazneno djelo. Dakle, ako vas ona optužuje za tako nešto, istog časa, to je poruka mog osvrta danas na autografu, dakle, istog časa vi morate odstupiti i dopustiti da istraga pokaže, to bi se u Njemačkoj dogodilo, u Finskoj, u nekoj normalnoj, uljuđenoj zemlji, pa onda, ukoliko ste vi nevini, vaš kredibilitet bi bio dvostruko, trostruko veći. Ovako otvarate prostor manipulacijama i sumnjama. Ovdje ste spomenuli autograf, portal kojem ste trenutačno urednik. Da. Kako vam stoji taj portal? Moram vas pitati, šestoro novinara vam je nedavno otišlo. Da. Konflikt ili ne, to vi sami znate. Kako će biti budućnost tog portala? Da. Nedavno ste ga pokrenuli. 4 mjeseca sada. Da. Portal je doživio male preinake. Neki ljudi su otišli zato što su bili nezadovoljni, nisu znali prepoznati da je portal, sama ideja portala kao mjesto gdje se povezuju ljudi. Imamo autore, sjajne autore iz Beograda, Sarajeva, Ljubljane, Zagreba i tako dalje. Nisu prepoznali da je ideja važnija nego pojedinačno bilo tko od nas. Neki su bili malo nestrpljivi pa nisu znali da treba nekoliko mjeseci dok se pojave donacije i tako dalje. Kažu da su otišli jer im niste plaćali jednostavno. Naravno, dakle, mi smo tek sada počeli plaćati listopad. To nije sramota, to je bila naša situacija. Gospodin Milanović, kad ga kritiziramo, onda nas kažnjava tako što prijatelji, odnosno šefovi poduzeća, njegovi prijatelji, nama uskraćuju pomoć. Dakle, postoji osveta u hrvatskoj politici. Ako vi taknete Milanovića, onda stiže vam takva odbijenica. Dakle, netko obećava pomoć i onda povuče pomoć. Tek sada mi s tim prvim donacijama pokušavamo polako, dakle, ja moram izuzetno pohvaliti sve one koji su ostali. Žao mi je, nekoliko ljudi je otišlo, jednoga sam ja istjerao jer je lagao, krao je tekstove sa drugih portala, kad sam ga ulovio sam ga potjerao. Neću mu spomenuti ime jer dovoljna je sramota to što on i dalje radi na jednom drugom portalu kao glavni urednik. Neki ljudi su otišli zato što smo promijenili koncepciju. Samo mi je žao za jednog čovjeka koji je otišao. Ja se nadam da će se taj čovjek vratiti, a to je Zdravko Zima, jer smo mi zajedno pokrenuli portal. Međutim, Zdravko Zima je prošle godine imao jednu jako tešku godinu. Dogodila mu se velika nepravda. Ne radi više u Novome listu. I to na jedan vrlo ružan način, znate, su ga potirali. Dobro, oni će reći da su ga umirovili ili stekao uvjete za mirovinu. Ma ne može se, kao što je rekao Miljenko Jurgović, ne može se pisca umiroviti. To je skandal. Imao 7 minuta do kraja emisije da vas pitam nešto o papi Franji. Rekli ste mi da želite. Ja sam se malo naoružao. Nešto reći, nemojte biti predugački. Ne, vrlo kratak. Dakle, ja sam donio vama 2 poklona i jedan dokaz. Dokaz da ste vi vjernik. Vi tvrdite da niste vjernik. Ja ću vam ne tvrdim da nisam vjernik, ali nećemo sad o meni. Dobro. Ne, hoćemo vama. Znate zašto? Jer ja sam pročitao iz vaše knjige Igor Mandić na mjesecu jednu lijepu molitvu. Kratka je, vrlo kratka. Kaže Aleksandar Stanković. Prije odlaska na posao sagne se da poljubi 2-mjesečnu bebu. A ona mu pokloni prvi osmijeh u životu. Njega to rasplaće. U stvari, dogodilo mu se sve. To je molitva Stankoviću. I da biste vi bili postojan u molitvi, ja vam poklanjam ovu Bibliju, jer znam da nemate Bibliju. Iz te Biblije ću vam pročitati 30 sekundi, Psalam 4. Kad ti zavapim, usliši me, Bože, pravednosti moja, ti si mi pomogao u tjeskobi, smiluj mi se i usliši moju molitvu. Bog vas sluša. Izvolite. Hvala lijepa. A kad ste me pitali za papu, dakle, postoji jedna knjiga koja je fundamentalna
iako nije izašla sada, nego 2011. Evo, zove se Izvan sirotinje nema spasenja. Napisao je već spomenuti John Sobrino, Isusovac, papin suvremenik, kolega iz El Salvadora, iako je Španjolac, radi puno godina u El Salvadoru. Dakle, Izvan sirotinje nema spasenja, riječki izdavač Ex Libris. Knjiga koja je fundamentalna da bi se shvatilo šta to papa pokušava. Zašto papa hoće crkvu siromašnu, odnosno crkvu za siromašne? Znate zašto? Zato što Isus kaže sirotinji: vi ćete se nasititi, vi ćete se smijati. Drugačijim tonom Isus govori bogatašima: vama, gospodine Milanoviću, gladovat ćete, jadikovat ćete i plakati. I to ne govori samo vama koji ste danas u Sarajevu, nego i onim tamo političarima u Bosni i Hercegovini koji su doveli narod na ivici zato što se taj narod pobunio. Ja ne opravdavam ovo nasilje koje se dogodilo i paljevine i tako dalje. Ali Papa Franjo promiče solidarnost. Ova vlast u Republici Hrvatskoj i ona vlast u Bosni i Hercegovini, vjerovatno i ona u Srbiji, i svi ovi vlastodrši koji nas gledaju, ne promiču solidarnost. Zaboravljaju da nema spasenja izvan siromašnih. Ja želim danas biti brat i sestra sa svim ugroženim Bosancima i Hercegovcima. Dakle, i ovo vam poklanjam, jer ako vam je stalo do pape... Stalo mi je i koji do svakog drugog čovjeka. Ništa više, ni ništa manje. Dobro, dobro, lijepo. Ako vam je stalo od pape, pročitajte si nekoliko poglavlja iz ove knjige. Recite vi meni, hvala vam lijepa na ovim poklonima. Recite vi meni, gospodine Pilsel, poklonili ste mi Bibliju. Da. Jel se ja varam? Ili vi ipak u ovom razdoblju života imate sve manje vjere u Boga? Dakle, sad ono temeljno. Da. Ne govorimo o Isusu. Da, da. Ohol i lažov je onaj koji tvrdi da ne sumnja. Agnostik nisam, vjernik sam. Sumnjate li sve više? Preispitujem. Kao teolog preispitujem neke postavke. Ja vjerovatno u mnogo čemu više nisam katolik. Preispitujem što šta u mojoj vjeri. Ali naravno, evo, napravio sam intervju, vrlo važan intervju sa Olegom Mandićem, zadnji čovjek koji izašao živ iz Auschwitza na portalu Autograf. I pitan ga kako se njemu čini ono što je Branko Lustig rekao, koji je preživio holokaust i Auschwitz. Kaže Branko Lustig, vrlo važna stvar koju treba poštivati i razumijeti. Bog nije postojao, odnosno Bog ne postoji, jer da je postojao, nije mogao dozvoliti tu količinu agresije, tu strahotu holokausta, to umiranje. Oleg Mandić razmišlja slično. Naravno da suočen količinom zla koje kao novinar promatram i sam sam vidio i gledao sam te leševe i brata sam izgubio i puno toga ružnog se događa u našem svijetu. Naravno da sumnja. Međutim... Jesu li, kao što je jedan filozof rekao, jesu li ljudi ubili Boga? Svi smo ga ubili. Ali Stankoviću, odakle vama ljubav? Odakle vama snaga da zavolite to vaše dijete na ovaj način? Da se rasplaćate kao vam poklanja prvi smijeh? Znate zašto vas to pitam? Zato što je motor te ljubavi Bog koji živi u vama. Vi ga ne možete sada prepoznati, ali ja znam da ste vi stvoreni na sliku i priliku Boga. Da vas Bog voli, da vas drži ovako u rukama i da će vam se jednog dana pokazati. To se zove milost. Šta će biti? Ne znam. Hvala vam lijepo na gostovanju u emisiji. Hvala vam. Za kraj da prokomentiramo ocjenu koju ste dobili. Gledatelji od 1 do 10 ocjenjuju gosta. U samoj najavi emisije na Facebook stranici smo objavili, naravno, da ste gost. Ja ne znam ako je od 50 komentara jedan bio pozitivan. Ljudi vam najviše to preobraćenje ne zamjeraju. Da. 7,71 prosječna ocjena. To je
Tako, prema nekim nedavnim gostovanjima, malo slabija ocjena. Eto, ja se nadam da će knjiga pomoći da se ocjena popravi, da shvate moje motive. Pozivam vas, ako smijem, u ponedjeljak 17. U 18 sati u Novinarskom domu bit će promocija ove knjige. Družimo se i naravno da ljudi koji gledaju emisiju i koji imaju nostalgiju i koji imaju neriješeno to pitanje, nacionalno pitanje, ako im se kaže nešto što im se ne sviđa ili što ih stavlja u neugodnu situaciju, onda naravno da ne postoji potpuna empatija, pa je ocjena sasvim realna. Hvala još jednom na gostovanju u emisiji. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Vidimo se za tjedan dana. Do tada.